Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Ministarstvo poljoprivrede prošli tjedan na e-savjetovanje poslalo je natječaj za opremu za navodnjavanje vrijedan 63,5 milijuna kuna kroz mjeru 4 programa ruralnog razvoja. Svrha natječaja je podizanje konkurentnosti i otpornosti poljoprivrednih gospodarstva s ufinanciranjem ulaganja u navodnjavanje na poljoprivrednom gospodarstvu, čime se uz učinkovito korištenje prirodnih resursa i očuvanje okoliša doprinosi otpornom i održivom oporavku gospodarstva. U programskom razdoblju do 2027. godine predviđena su veća sredstva u cilju poboljšanja praksi koje doprinose prilagodbi i ublažavanju klimatskih promjena. Ovo Ministarstvo poljoprivrede je sad poslalo i posebnu poruku objavljivanjem, još uvijek nismo objavili, a smo uputili savjetovanje s javnošću, posebnog natječaja isključivo za opremu za navodnjavanje. Mi smo na kraju programskog razdoblja, investicijske mjere su uglavnom potrošene, stoga je riječ o iznosu kojeg smo, treba to otvoreno reći, uspjeli prikupiti i usmjeriti na ostvarivanje ovog cilja. Naravno da ćemo s tim i nastaviti. Dnevno sa ili od koronavirusa umre 10 do 15 osoba u Hrvatskoj. Od početka pandemije je od ove bolesti umrlo gotovo 17.000 ljudi. Samo u Brodsko-posavskoj županiji od ožujka 2020. zabilježena su više od 33.000 slučaja zaraze. Nakon većih brojki tijekom cijelog ljeta, broj zaraženih je u padu. Bio je jedan, ajmo ga nazvati, manji epidemijski val kod nas i u Hrvatskoj. Sada su te brojke u padu, međutim narednih nekoliko tjedana će dati odgovor da li će to ići još dalje padati te brojke ili će početi rasti. Ono što treba kazati je, kažem, da dolazi to hladnije vrijeme kad ćemo se svi više zadržavati u zatvorenim prostorima, a samim time će mogućnost prijenosa biti veća. Brođani su jučer imali jedinstvenu priliku. U crkvi Presvetog Trojstva koncert je održao Krešimir Špicer, poznati operni pjevač, inače rodom Brođanin. Nastupio je sa simfonijskim orkestrom Hrvatske radio televizije pod voditeljstvom maestra Tomislava Facinija. Špicer, koji u Hrvatskoj općenito ne nastupa tako često, koncert je osmislio kao glazbenu šetnju kroz vrijeme i stilove, od Haydna do Wagnera. Posebni jedan doživljaj meni uvijek. Pre rado se vratiti u Brod, ali inače mislim to je nemoguće. U stvari jako teško, jer naravno gotovo cijela crkva, ja prepoznajem sva lica, naravno ima jako puno familije, pa onda prijatelji ono iz osnovne škole, iz srednje škole, sa zbora jednog, drugog, iz male crkve, iz velike crkve. Tako da stvarno uistinu je ono, pa mogu reći, baš jako teško zapjevati, zato što onako nekako, ne mogu reći da je isto možda kao kad bi sad moram izaći pjevati u La Scali, druga je presija. Ali uistinu jedan prekrasan doživljaj, jako mi je drago, evo što sam uspio organizirati i dovesti Simfonijski orkestar HRT-a u Brod. Nadali su se protiv Čepina u petom kolu treće lige Istok. Nogometaši Svačića pobjedi u Starom Slatiniku, međutim do nje nisu došli. Gosti su prije dolaska u Stari Slatinik u prvenstvu do sada osvojili samo jedan bod, te su stoga domaći bili favoriti za pobjedu. Još su narančasti prvi poveli preko Josipa Grgića u 64. minuti, ali su zeleni samo 6 minuta kasnije poravnali, te kući nose vrijedan bod. U Svačiću su više žalosni ne zbog gubitka dva boda, već zbog teške ozljede Ivana Krizmanića. Naime, on je stradao u 45. minuti u dvoboju sa svojim suigračem, nakon kojeg je na dva mjesta doživio puknuće noge. Za njega je ova sezona završena, dok je njegova ozljeda utjecala na nogometaši Svačića. U ovom susretu osvoje samo bod koji je, gledajući svih 90 minuta, i realan odnos snaga između ova dva kluba. Prvenstveno sam jako nesretan s obzirom na što nam se desilo za vrijeme utakmice, da nas je Ivan Krizmanić, standardni igrač, povrijedio. Ne znam kome smo se zamjerili, gdje smo se zamjerili, peh za pehom, sad kad bi pričao sve polako, ne znam, od Žuljevića da je prvi put sad se pojavio, od temperature, od svega, od Letice, od Kljajića, od Leona Andrića, znači nevjerojatno, nisam ovo doživio nikad, ne znam šta se dešava.
Do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku, a mjestimice će još biti kiše i grmljavine. Vjetar slab prolazno i umjeren, sjeverni i sjeverozapadni, najviša dnevna temperatura između 15 i 19 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.